Izravne strane investicije u Bosnu i Hercegovinu u 2021. godini iznosile su 971 milijun konvertibilnih maraka. Podatak je to Centralne banke BiH. Iznos pokazuje da je trend stranih izravnih investicija u padu, što je očekivano s obzirom na pandemiju koronavirusa i nestabilnu geopolitičku situaciju u svijetu proteklih godina. Pandemija je dobrim dijelom zaustavljena, što budi optimizam i nadu kako bi se trend investiranja u BiH mogao preokrenuti i krenuti uzlaznom putanjom. No to samo po sebi nije dovoljno. Potencijali koje imamo moraju se jasno predstaviti potencijalnim ulagačima. U tom smislu, projekt Coral Business Consultinga i njihov koncept za gospodarsko umrežavanje i poticaj investicija na području jugoistočne Europe je način kako to i ostvariti. To su prepoznali i u Gospodarskoj komori Federacije Bosne i Hercegovine. Mi smo odmah primijetili da je to jedan jako dobar projekat i dali smo punu potporu tvrtki Coral Consulting na čelu sa gospodinom Štrigom, jer Bosna i Hercegovina kao malo gospodarstvo traži da se na neki način promovira kako u regiji, tako i u europskim zemljama, tamo gdje jednostavno danas postoji slobodan kapital za bilo to joint venture, zajednička ulaganja, bilo to direktna strana ulaganja u Bosni i Hercegovini, da jednostavno u prvom redu malim i srednjim poduzećima Bosne i Hercegovine, da ih otvorimo prema Europskoj uniji, prema zapadnim gospodarstvima, da bi na neki način izrazili i istakli komparativne prednosti naše ekonomije. A takvih je prednosti za strane investitore puno. Prostora za ulaganje ima, naročito na područjima infrastrukture, turizma, poljoprivrede, ali i mnogih područja industrije.